Evo, ljudi, danas je atmosfera vruća. Tek što je utakmica završila, već imamo izjave koje potresaju navijače Hajduka. Gennaro Gattuso, naš trener, rekao je sve odmah nakon poraza protiv Varaždina i slušajte, bio je direktan i jasan. Ne želi vidjeti momčad obeshrabrenu zbog jednog poraza i dao je snažan apel za koji sam siguran da će dirnuti svakog pravog navijača. Zato već sad ostavite like i pretplatite se na kanal kako ne biste propustili ništa što se događa u pozadini našeg Hajduka. Gattuso nije popustio. Zna da smo bili u nizu neporaženih, ali nije bio zadovoljan onim što je vidio na terenu. Čak i s punom odgovornošću koju preuzima, jasno je dao do znanja da poraz nije razlog da pognemo glavu. I znate što? Upravo takav stav očekujemo od našeg trenera. Nema mjesta obeshrabrenju, nema popuštanja. Gattuso pokazuje mentalitet vođe koji želi vidjeti momčad kako raste i prevladava poteškoće. I ljudi, upravo to nam treba da se vratimo još jači. A sad poslušajte poruku koju je uputio navijačima. Zatražio je od nas da zadržimo povjerenje. Zna da smo uz njih u pobjedama, ali želi vidjeti podršku i kad momčad padne. Gattuso je istaknuo da u ovom trenutku moramo biti ujedinjeniji nego ikada i pokazao nevjerojatan optimizam, tražeći da se fokusiramo na sljedeću utakmicu. Vjerujte, taj čovjek je predan Hajduku i ne zanima ga da itko odustane od cilja. Ovaj poraz, prema Gattusovom mišljenju, je kao upozorenje da momčad mora prilagoditi neke stvari i vratiti se još jača. Ne želi vidjeti igrače pognutih glava, niti pesimistične navijače. Za njega je poraz dio nogometa, ali ono što je važno jest da se brzo dignemo i vratimo s punom snagom. To je mentalitet koji inspirira i to je jasno kad kaže da moramo držati glavu visoko i gledati na sljedeću utakmicu kao priliku za iskupljenje. I što kažeš navijaču, jesi li uz njega? Jer sada je trenutak da pokažemo da navijači Hajduka nisu samo buka, već istinska predanost i prava strast. Gattuso je jasno rekao, uz punu podršku s tribina, momčad može daleko. Zato idemo zajedno kroz ovu fazu, jer prvenstvo se nastavlja, a pobjeda će biti još slađa nakon ovog iskušenja. Ako vjeruješ u ovaj povratak, ostavi svoj komentar i pošalji ovaj video prijatelju koji to treba vidjeti.